u tu nedjelju titula je oduzeta, trebala se igrati ta treća utakmica. Tih dana, kada je oduzeta ta titula, Dražen je odlučio otići u vojsku. To govori koliko je ta se vojska morala odslužiti i on je otišao u vojsku sa jednim jasno definiranim ciljem. Morao se maknuti od mamine hrane koja je bila previše kalorična. Sjećamo se kada je zabio ono drugo slobodno bacanje i kada je skakao. Vidjeli smo da to tijelo nije ono tijelo kako bi trebalo, da je tu previše kalorija, previše onih bačenih jaja, tako dalje, kako se to već u domaci zove. Jednostavno je otišao je u vojsku gdje je prvih 6 mjeseci zajedno sa Perasovićem, samo njih dvojica znaju što su tih 5-6 mjeseci u garnizonu u Puli radili. Kakve su to bile vježbe, zapamtite, tada nije bilo ni nutricionista, ni kondicionih osobnih trenera, nego su na svoj način, kroz svoje vježbe, bjesomučno igrajući jedan na jedan, bjesomučno šutirajući, pokušali biti bolji. I Dražan, kad ga uzmete, znači te godine ga nije bilo na paketima, i kad ga uzmete onaj light motiv kakav je bio te 83. i kakav je bio po dolasku Cibonu godinu dana kasnije, vidjet ćete tu promjenu koliko je to tijelo izgledalo drugačije. Znači on je imao taj sveti cilj promijeniti izgled svog tijela i podići svoju karijeru na viši nivou.